Večer. Evo, poštovane kolegice i kolege, završila su središnja tijela stranke, izjavu će dati predsjednik i premijer Andrej Plenković. Izvolite. Hvala lijepa, Zoltan, dobro večer svima. Evo, održali smo naravno još jednu sjednicu predsjedništva Nacionalnog vijeća, kluba u Hrvatskom saboru, kluba u Europskom parlamentu, rezimirali sve bitne teme političke koje su bile iza nas prošlog tjedna, najavili niz aktivnosti ovoga tjedna. Ključno je naravno okončanje ove faze procesa unutar stranačkih izbora sukladno statutu, dakle 6 mjeseci nakon lokalnih izbora. Biramo nova čelništva općinskih, gradskih, županijskih organizacija. Čestitali smo svim onima koji su dobili povjerenje na ovim izborima jučer, a njih je zaista puno. Nekoliko tehničkih podataka, 567 biračkih mjesta, 421 općinska organizacija, 127 gradskih, 21 naravno županijska i grad Zagreb, 17 gradskih četvrti grada Zagreba, izašlo je 27% članova. Zahvaljujem svima koji su organizirali izbore, osobito glavnom tajniku Kruni Katičiću. Imamo jednu primjedbu na izborni proces za sada. Drugi krug za predsjednike bit će 24. listopada u Glini, Sunji i Županji. Sve ostalo je apsolvirano, ja sam sinoć čuo sa svim novoizabranim čelnicima, čestitao im, oni su danas sudjelovali na ovom sastanku Nacionalnog vijeća i očekujemo sada naravno i stabilnost u Hrvatskoj, i stabilnost unutar stranke i rad na ovim ključnim temama koje su nam interesu. Druga tema je bila naravno ova presuda Vrhovnog suda, odnosno potvrđivanje presude Županijskog suda. Svi su se suglasili sa stavom koji se iznio ovdje prošlog tjedna, dakle poštovanje sudskih presuda, pravnog poretka, HDZ će podmiriti jednom kad dobije i službeno presudu, iznos novčanih koji ćemo uplatiti državni proračun i krenuti dalje sa aktivnostima. Ovoga tjedna imamo i sutra ujutro znanstveni savjet o COVID-u, sastanak koalicije, dolazi nam potpredsjednica Europske investicijske banke, sjednica vlade u četvrtak, Europsko vijeće četvrtak i petak, dakle jedan vrlo dinamičan tjedan. U Saboru slijedi dovršetak ovog postupka izbora glavnog ravnatelja Hrvatske radio televizije i da ne nabrajam ostalo, to je otprilike sve što je bitno. Primili smo na znanje tu informaciju, nisu to tako slabašne kompanije da ne mogu na svojim plećima izdržati mjesec dana ovo što smo mi donijeli. Mi smo tu birani od hrvatskih građana, njima odgovaramo, njihove interese štitimo, reagiramo ovim u pravnom trenutku, ne vidim da će se bilo kome proizvođača ili distributera nešto značajnije dogoditi u ovih 30 dana. Pozivam da od danas još dodatno zbijemo redove kako bi mogli na idućim lokalnim izborima, kad god na oni bili, preuzeti odgovornost za vođenje grada Zagreba. Zagrebački HDZ je daleko jači, daleko snažniji nego je to bio jučer. U Zagrebačkom HDZ-u ima mjesta za svakoga člana i mi na idućim izborima planiramo preuzeti odgovornost za vođenje grada Zagreba, planiramo dobiti većinu kako u gradskoj skupštini, tako i našeg gradonačelnika.